Vječni Bože, Ti na svijet posla svoga Sina, da odagne od nas moć sotone duha zloće, čovjeka da tami otme i prenese u divno kraljestvo Tvoje svjetlosti. Smjerno Te molimo, oslobodi ovo dijete ljage istočnog grijeha, učini ga hramom svoga veličanstva i podaj da u njemu Duh Sveti nastani po Kristu Gospodinu našemu. Branila Te sila Krista Spasitelja, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Sada slijedi sam obred krštenja, pa kao prvu stvar ćemo posvetiti i blagosloviti vodu. Pomolimo se, braćo i sestre, da Gospodin Bog svemogući udijeli ovom djetetu novi život iz vode i Duha Svetoga. Bože, Ti nevidljivom moći, po tajnstvenim znakovima tvoriš čudesna djela. Ti si stvor vode mnogovrsno pripravljao da označi blagodat krštenja. Bože, Tvoj je duh u samim počecima svijeta lepio nad vodama, da bi već tada voda zadobila moć posvećenja. Bože, Ti si samim izlijevanjem potopa označio sliku novoga rođenja, da se od tajstvom jednoga te istog počela iz opačine dokrajče i rode kreposti. Bože, Ti si Abrahamove sinove kroz crveno more po suhu proveo, da onaj narod, oslobođen faraonova ropstva, predoznači narod krštenika. Bože, Tvoj je sin od Ivana kršten u vodama Jordana bio pomazan Duhom Svetim dok je na križu visio. Iz boka mu je s krvlju i voda navrla, a poslije uskrsnuća on zapovjedi učenicima: idite, učite sve narode, krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Svrni svoj pogled, Gospodine, na crkvu svoju i otvorio joj vrelo krsno. Neka ova voda od Duha Svetoga dobije milost Tvoga jedinorođenca. Da čovjeka sazdana na Tvoju sliku, krsno tajstvo opere od svake kaljave stareži, te on iz vode i Duha Svetoga uskrsne na novo djetinjstvo. Molimo Te, Gospodine, neka po Tvom Sinu siđe na ovaj puni studenac sila Duha Svetoga, da svi koji po krstu zajedno s Kristom ukupani u smrt, s njime uskrsnu na život po Kristu Gospodinu našemu. Sad ćemo se ustati na noge. U ovom trenutku običajno samo kumovi i roditelji obnavljaju svoju vjeru, ali sad ćemo mi obnoviti svi naša krsna običanja. Djeco prve pričesti, to ste vi učinili prije par nedjelja, a sada ćemo još jedan put kao zajednica učiniti svi. Postavljam prvo 3 pitanja na koje trebamo odgovoriti da se odričemo vraga. A onda 3 pitanja trebamo odgovoriti u koga vjerujemo. Odgovaramo osobno, znači ne zajedno. Kažemo znači odričem i ispovjedam. Tko ne želi odgovoriti, neka šuti. Dragi roditelji i kumovi, dragi vjernici, dijete koje ste donijeli na krštenje primit će po sakramentu krštenja od Bože ljubavi novi život iz vode i Duha Svetoga. A vi ga nastavite tako odgojiti u vjeri da se božanski život u njemu očuva od zaraze grijeha i da iz dana u dan raste. Ako dakle, vođeni vjerom, spremno prihvaćate tu zadaću, spomenite se svog krštenja, odrecite se grijeha, ispovijedite vjeru Krista Isusa, vjeru crkve u kojoj se vaša djeca krste. Odričete li se sotone? I svih djela njihovih? I svega sjaja njegova? Vjerujete li u Boga Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna Otcu? Vjerujete li u Duha Svetoga, svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša, to je vjera crkve. Njom se dičimo,
nju ispovjedamo u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. Roditelji, hoćete li da Ivan primi Krist u vjeri crkve, što je sad svi zajedno spovjedi smo? Ivan, ja te krstim u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Pohvalja se mi friz. Svemogući Bog, Otac krstitelj, našega Isusa Krista, oslobodio te grijeha i nanovo te rodio iz vode i Duha Svetoga. On te maže krizmom spasenja, da se pribrojiš njegovom narodu i ostaneš uz Krista svećenika, proroka i kralja za život vječni. Amen. Sad ćemo Ivana pomazati svetom krizmom koju je biskup posvetio na veliki četvrtak. Sad će Ivan biti obučen bijelom haljinicom koji je znak Krista uskrsloga. Ivane, postao si novo stvorenje i Krista si obukao. Bila ti ova bijela haljina znakom tvojeg dostojanstva, pomognut riječu i primjerom svojih najbližih, donesi je na okaljanje u vječni život. Amen. Upalit ćemo svijeću na svijeći našeg uskrsnuća koju palimo uvijek na Veliku subotu. Nju crkva koristi obično na dan našega krštenja i na dan našega sprovoda. U trenutak kad uđemo u ovaj život, u trenutak kad uđemo u vječni život. Primite svjetlo Kristova. Vaše se blizi roditelji i kume povjerava da podržavate ovo svjetlo. Dijete vam je Krist prosvijetlio da sveđer živi kao dijete svjetla. Nek ustraje u vjeri da se sa svima svetima u nebeskom dvoru mogne poći u susret Gospodinu kada dođe. I posljednji obred je obred koji se zove Efeta. U Evanđelju Krist otvara gluhonijemima i uši i usta da mogu čuti Božju riječ i da mogu navijestiti Božju riječ. Evo isti obred sad ćemo napraviti i Ivan. Gospodin Isus, koji je dao gluhima sluh i nijemima govor, udjelo ti uskoro da možeš primati njegovu riječ svojim ušima i ispovijedati vjeru na hvalu i slavu Boga Otca. Amen. U Krista ste se krstili, Krista se obukli. Aleluja, aleluja.